Proračun općine Sračenec za ovu godinu predviđen je u iznosu od 24 milijuna 450 tisuća i 800 kuna. Najveći dio utrošen je na asfaltiranje nerazvrstanih prometnica. Od HBOR-a smo za tu namjenu podigli kredit u iznosu od 20 milijuna kuna. Asfaltiranje smo započeli prošle godine, a ove godine ćemo završiti. Radi se o jedinstvenom projektu na razini Republike Hrvatske, da su na razini jedne jedinice lokalne samouprave asfaltirane gotovo sve nerazvrstane ceste. Također proširene su na 5,5 metara, postavljeni su rubnjaci, odvodnja, definirane su pješačke staze sa malim rubnjacima, asfaltirani su prilazi svakom kućanstvu sa postavljenim malim rubnjacima, definirane su zelene površine, te je na istima zasađeno nisko i visoko raslinje. Time smo zasigurno stvorili jednu prepoznatljivu sliku cijele općine Sračenec. Ove godine rekonstruirani su i završeni odvojci Dravske ulice u Svibovcu-Podravskom, te je za tu svrhu utrošeno 230 tisuća kuna za odvojak Dravska 37, 200 tisuća kuna za odvojak Dravska 39, 260 tisuća kuna za odvojak Dravska 40, 760 tisuća kuna za odvojak Dravska 41. Za taj odvojak smo dobili i od Ministarstva regionalnog razvoja 260 tisuća kuna, te je 375 tisuća kuna za odvojak Dravska 42. Zadnja prometnica koja je odrađena u Svibovcu Podravskom je Školska ulica, a trošak rekonstrukcije je bio 2 milijuna i 600 tisuća kuna. Početkom godine završene su rekonstrukcije ulice Matije Gupca u Sračincu, čija cijena je bila 1 milijun i 710 tisuća kuna, Kralja Tomislava 872 tisuća kuna. U Svibovcu Podravskom smo završili Blažekovu ulicu, gdje je utrošeno 2 milijuna i 474 tisuća kuna, Poljsku ulicu 695 tisuća kuna, Vrtnu ulicu 700 tisuća kuna, te odvojak Dravska prema nogometnom igralištu 723 tisuća kuna. U konačnici iskoristili smo sva sredstva u iznosu od 20 milijuna kuna. Ukupne investicije za cestovnu infrastrukturu u prošloj i ovoj godini bile su gotovo 25 milijuna kuna. Bitno je napomenuti da smo iskoristili najpovoljniji moment prije svih poskupljenja koja su nažalost uslijedila. Procjenjujemo da smo zbog toga te iskorištavanjem sanacijskih sredstava aglomeracije uštedjeli 20 milijuna kuna, na što smo posebno ponosni. Od ostalih projekata koje smo realizirali u protekloj godini su malo nogometno igralište sa umjetnom travom u Svibovcu Podravskom, na što je utrošeno 372 tisuće kuna, tako da uz dva u Sračincu koja su izgrađena prošle godine, sada u općini imamo tri malo nogometna igrališta sa umjetnom travom. Taj projekat je prijavljen prema LAG-u, te ćemo po toj liniji dobiti 292 tisuće kuna. Zatim, nakon inzistiranja naših mještana, završili smo i bitan projekt postavljanja javne rasvjete između naselja Svibovec Podravski i Sračenec, do mosta preko derivacionog kanala i nakon mosta, u području gdje je nije bilo. Tu smo investirali 318 tisuća kuna, a također je odrađena i rasvjeta kod vrtića u iznosu od 85 tisuća kuna. Projekt smo prijavili i Ministarstvu prostornog uređenja i graditeljstva, od kojeg smo dobili simboličnu pomoć u iznosu od 50 tisuća kuna. Ali bolje išta nego ništa. Također, završili smo projekt postavljanja 5 informativnih LED displeja sa touch tehnologijom, na kojima se mogu dobiti raznovrsne informacije vezane uz prošlost i sadašnjost naše općine. Ta investicija iznosila je 373 tisuća kuna, a Fond za zaštitu okoliša sudjelovao je sa 150 tisuća kuna, što je gotovo 40%. 4 LED displeja postavljena su u Sračincu, a jedan u Svibovcu Podravskom. Od Fonda za zaštitu okoliša dobili smo 120 tisuća kuna za kompostare. Ukupna investicija iznosila je 300 tisuća kuna. Kupljeno je 600 kompostara koji se dijele mještanima općine. Veseli me da će do kraja mjeseca biti asfaltirane i dvije županijske prometnice, Zelenvorska u Sračincu i Dravska u Svibovcu Podravskom. Ovdje zahvaljujemo Županijskoj upravi za ceste, koja je u projektu sudjelovala sa 75%, dok je općina Sračenec sudjelovala sa 25%. To jest za Svibovec Podravski, to je 300 tisuća kuna, a za Sračenec 250 tisuća kuna. Kao i proteklih godina, i ove godine smo proveli preventivne preglede za rano otkrivanje raka dojke za žene, za što smo izdvojili 100 tisuća kuna. Pregledom je obuhvaćeno gotovo 300 žena.
Također 200-tinjak muškaraca obuhvaćena je preventivnim pregledom za rano otkrivanje raka prostate, za što je izdvojeno 40.000 kuna. To je jedinstven projekt na području Republike Hrvatske kojim pokazujemo da nam je važno zdravlje naših sumještana. Brinemo i o našim ljubimcima, tako da sufinanciramo čipiranje i kastraciju pasa i mačaka, za što je ove godine izdvojeno 30.000 kuna, prošle godine 20.000. Cilj nam je smanjiti broj pasa i mačaka lutalica na području općine Sračinec, a u protekle dvije godine taj trend je evidentan. Svi pričaju, neki planiraju, a u općini Sračinec se realizira projekat izgradnje optičkog interneta. U Svibovcu Podravskom je optika postavljena, mještani se priključuju, a u tijeku je izgradnja u Sračincu sa planom završetka do kraja ove godine. Općina Sračinec sufinancira priključke, tako da je za sve mještane općine priključak besplatan. Ove godine su značajna sredstva određena za subvencioniranje u poljoprivredi i gospodarstvu. Poljoprivreda je subvencionirana sa 100.000 kuna, a subvencije gospodarstvenicima kroz natječaje koji su otvoreni cijelu godinu iznose 300.000 kuna. Ispravnost smjera kojim vodimo općinu može se vidjeti i u činjenici da smo vrtić dogradili prije 5 godina, a već danas imamo pomanjkanje broja mjesta, te smo se odlučili za pokretanje projekta dogradnje, to jest proširenja dječjeg vrtića u Sračincu. Nekad smo u vrtiću imali 80 djece, a danas gotovo stoji 90. Plan je da se do kraja iduće godine dogradi vrtić za potrebe još 4 nove odgojne skupine. Fokusirani smo prema mladim ljudima i mladim obiteljima, te svjesni problema koje imaju prilikom upisa u vrtić u kojem nema dovoljno mjesta za prihvat njihove djece. Nažalost, zbog trenutne situacije sa cijenom energije, bili smo prisiljeni donijeti odluku o povećanju cijene smještaja u vrtiću, ali svakodnevno pratimo situaciju te ćemo se, po potrebi, uključiti u kompenzaciju povećanja troškova. Potražnja za nekretninama u općini Sračinec raste iz godine u godinu. Prodane su sve parcele koje su bile u vlasništvu općine, u zoni Gaj, te iza osnovne škole. U stambenoj zgradi investitora Meteor Grupe prodano je 8 od 12 stanova. Općina je ove godine financirala uređenje osnovne škole sa 160.000 kuna za ličilačke radove. Također općina je u potpunosti financirala nabavku interaktivnih ekrana za osnovnu školu Sračinec i područnu školu Svibovec Podravski, na što smo posebno ponosni. Na taj način, umjesto nabavke papira, krede i radnih bilježnica, odlučili smo se za modernizaciju radnog okruženja u našoj školi. Jedina smo općina u Republici Hrvatskoj koja je vlastitim sredstvima opremila školu sa interaktivnim ekranima, a nismo osnivači. A također sufinanciramo i školu plivanja za 3. razrede. Za naglasiti je da su porezni prihodi smanjeni zbog odluke države o povratu poreza na dohodak za mlade do 30 godina. Pa iz tog razloga očekujemo realnije kompenzacije prihoda jedinice lokalne samouprave. Zbog izrazito sušnog ljeta u općini Sračinec proglašena je elementarna nepogoda. Mještani prijavljuju štete te se nadamo da će biti nadoknađena u čim većem postotku. Također, zbog suše je smanjeni prihod od hidrorente koju dobivamo od hidroelektrane koja se nalazi na području naše općine i to za gotovo pola milijuna kuna. Očekujemo i povećanje režijskih troškova za oko 250.000 kuna do kraja godine, tako da će iduće razdoblje biti izuzetno izazovno sa fokusom na smanjenje troškova. Početkom godine održan je 6. međunarodni srakarski fašnik na kojem je bilo gotovo 600 sudionika u povrci. Na području općine Sračinec aglomeracija je, što se tiče priključaka kanalizacije, završena. Čekamo samo odluku Varkoma o početku priključivanja kućanstava na kanalizaciju, to jest uporabnu dozvolu. U proteklim godinama već je realizirano mobilno reciklažno dvorište zajedno sa općinama Cestica, Petrijanec i Vinica, a krenuli smo i sa subvencioniranjem odlaganja građevinskog otpada, te na taj način svako kućanstvo može godišnje odložiti do 2 tone besplatno, to jest plaća općina, a sve u interesu nestvaranja nečistih, to jest divljih deponija. Sufinanciramo odlaganje pelena za bolesne osobe, poljoprivrednike za odlaganje opasnog otpada.
Financirali smo kompostere, čime pokušavamo poboljšati razvrstavanje komunalnog otpada na kućnom pragu, a što za posljedicu može imati i smanjenje cijene usluge prikupljanja otpada za naše mještane na mjesečnoj razini. Ove godine, nakon 2 godine radova, završena je i ribička kuća. U Svibovcu Podravskom proslavljeno je Benediktovo, te je mjesni odbor imao svečanu sjednicu, a mještani i gosti su mogli uživati u kvalitetnim programima, te već tradicionalno u domaćim kolačima pripremljenim na način kako su to radile naše bake. Kolače je dobrovoljno peklo 20 žena i na tome im se zahvaljujemo. Povodom Dana obitelji, po lijepom vremenu, održana je biciklijada uz podjelu majici, obroka i osvježenja na koje je sudjelovalo 250 sudionika. Dobrovoljno vatrogasno društvo nabavilo je novo navalno vozilo za 49.000 eura. Za tu namjenu općina je dala suglasnost za kreditno zaduženje, te će kroz redovito financiranje DVD-a biti osigurana otplata. Za božićno vrijeme općinu Sračinec su posjetili prvi puta moto mrazovi. U svom obilasku zaustavili su se u Sračincu ispred Doma kulture, te su u zajedničkoj organizaciji općine i motokluba Barokeri podijelili preko 100 poklona najmlađima. Kao prvi takve vrste u Hrvatskoj, a drugi u Europi, u općini Sračinec otvoren je tematski topijari park. Zasluga je to Vladimira Flegara iz Sračinca, čija je želja u njemu održavati i razne edukacijske radionice za djecu, učenike, studente, kao i za sve zainteresirane, a sve s ciljem osiguranja održivosti i trajnosti ove složene umjetničke forme. Lijepo je živjeti u općini Sračinec.